Carev slavuju. Ono vam davno živio car u Kini, u dvorima što su sloveli kao najljepši na svem svijetu. Podovi su bili od prozirca, vrata od zlata, ukrasi od najfinijeg porculana. A vrt se protezao nadaleko, tako da bi trebalo tisuću dana i tisuću noći da ga obiđeš. Između neobičnog krasnog cjeća ljeskala se modra jezera na sunčanom sjaju. Za jezercima prostirala se šuma u kojoj su ptice nesmetano pjevale svoje pjesme. Jedna od tih ptica bijaše ponos Kineza. Bio je to Slavuj. Da kako bilo je i drugi Slavuja na svijetu. Ali ovaj pjevao tako krasno da nitko nije zaboravljao njegov pjev kad bi ga jednom čuo. Stranci koji su dolazili u Kinu da posjete carske dvore, redom govorahu kako su dvori nešto divno. Divni su i vrtovi oko dvora, ali kad bi došli u šumu, i čuli slavuja, nisu nalazili riječi da izraze svoje divljenje i užitak, nego su stajali zinovši od čuda. Vrativši se iz Kina u svoju zemlju, bijahu blijedi i žalostni i samo uzdihla su. Kad bi ih prijatelji pitali što im je te su, da su tako tužni, oni bi odgovarali. Čeznemo da opet čujemo slavuja iz šume kineskog cara. Jedan je japanski pjesnik napisao pjesmu posvećenu slavuju zlatnog grla, a pjesma mu je otprilike kazivala. U Kini sam čuo i vidio mnoge divote, ali je najljepša i najčudesnija od svega slavujev pjev u carskoj šumi. To je divota nad svim divotama. Ta je pjesma došla i caru do ruku i pošto ju je car pročitao od početka do kraja, postao je tužan i žalostan. Što? Začudi se caru. Kakav slavuj? Pa ja za njega i ne znam. Nisam ga nikad čuo. A treba li da ja to istom iz knjiga doznam? I pozvoni dananim zlatnim zvoncem divnim radom što bijaše optočen samim draguljima. Odmah dotrčeše sluge sa svih strana, a dvoranki i dvorani sastaviše krug oko njega. Nevjerni podanici, zagrmi car. Zavirite u svoja srca i pogledajte jeste li bili iskreni i vjerni svome caru. Sve dvoranke i dvorani, među njima i dvorski župan, nikom ponikli pred svojim gospodarom. Izdajice, opet viknu car. Da biste bili vjerni, već biste mi rekli da se u carskoj šumi nalazi slavu s predivnim glasom, koji očarava sve one što ga čuju. Sav svijet govori o njemu, ako mi do ponoći ne dovedete tog slavuja, bit ćete zaovijek prognani iz carskih dvora. Na te riječi svi nestadoše i dvorski župan među njima. On se prvi snašao i otišao u dvorske staje, jer je među konjima često provodio najugodnije trenutke. Dok je ondje stajao s glavom među dlanovima, tužan i zamišljen, najđe je onuda djevojka što je služila u carskoj kuhini. Kad ga ona vidje, Zastade i upita, zašto ste tako žalostni, gospodine? Možda bih ja znala. Dvorski župan podigne glavu i kad vidjet tko je pred njime, samo promrsi. Što god ti znala, nije mi od koristi. Idi i ne smetaj me. Ali ja vam mogu pomoći, opet će djevojka. Sad ko nas dvorima zna što je car rekao. Dvorske gospođe nisu nikad čule oslavuju, ali ja jesam. Čak znam gdje mu je gnjezdo. Svake večeri ga vidim kad se vraćam kući i bolesnoj majci nosim ostatku od kuhinje. Prolazim ispod njegovog drveta i čujem kako divno pjeva. Čuši to, skoči dvorski župa na noge. Ako je istina to što kažeš i možeš me odvesti do tog slavuja, ću ti pristojniju službu u carskim kuhinjama. Možda ćeš moći caru donositi njegovu večernju čašu tople čokolade. O, kako ste dobri plemeniti, gospodine, reče djevojka. Istina je što sam kazala. Hodite sa mnom pa ćete o svemu se uvjeriti. Kad su prošli kroz brončana vrata što vode u šumu, pridužiše im se i drugi iz sarskih dvora. Pošto su malo popoišli u daljinu zamukla krava, a dvorski župan rukom dade znak da svi utihnu. To glas slavuje, upita, a djevojka se nasmije. Ta nije, to krava muče. A je to glas Slavujev? Upita dvorski župan kad je žaba zakreketala. Da nije, opet će djevojka. To žaba krekeće, ali mislim da ćemo uskoro čuti Slavuje. Kad je vjetar utihnuo i na sve legla tišina, zaću se iznena da Slavujev poje. Gdje je? Upinjao oči je dvorski župan. Nigdje ga ne vidim. Eno ga, povika mlada sudopera i pokaza na malu smeđu pticu na grani najvećeg drveta u šumi. Ma je li moguće, učuduće dvorski župan, ne bih nikad pomislio da je takav. Slavujiću, rašire ruke djevojka, svijetli naš car rado bi da mu pjevaš. Vrlo rado, prihvati slavu. Ponoć samo što nije otkucala kad car uđe u veliku carsku dvoranu i sjede na prijestolje. Drhteći dvorski župan pokloni se pred njim i pokaza na zlatnu privitku kraj visokog prozora. Svijetli care, prošapta on, šumska ptica došla vam je pjevati. Pjesma mi najbolje zvuči vani, u zelenilu reče slavoj i previše je ondje sjajno i svjetlo. Dvorani na to ugasiše svjetiljke i otvoriše prozore. Tako te svježi šumski zrak ispuni dvoranu. U dubojkoj tišini što je nastala, dvorski župan poče dehtati. Ako slavuj ne htjede pjevati, svi ćemo biti strašno kažnjeni, mišaše on. Upro je oči u slavuja, a nato na njegovu veliku radost, mala ptica otvori kljun i počne pjevati izvijao slavu i svoju pjesmu tako milozvučno da se kosnula svačijeg srca, a najviše se milila samom caru. Tako temu su suze radosnice klizule iz obraze. Kad je slavu i završio, ustade car. Nikad u svom carskom životu nisam toliko uživao, reče on slavuju. Želim te zato nagraditi i naredi da njegovu zlatnu papuću daruju slavuju. Ali mala smeđa ptica otkloni i reče kako su je carske suze najveći dar. Ostaneš li na mojim dvorima, car će slavuju, možeš tražiti što ti srce želi. I boravio slavoj na carskim dvorima, imao zlatnu krletku i uživao slobodu da dva put obdan i jednom obnoć izlazi u šetnju. U je dobio 12 lugu koji su mu vezali svilenu vrpcu za nogu i črsto je držalem. Jednog dana japanski car, rođak cara kineskog, dočeo za neobičnog slavuja te odlučio poslati darstvom carskom rođaku. Biješe to umjetni slavuj, od zlata i dijamanata, nalik na pravog. Kad bi umjetnu pticu naveli, mogla je pjevati jedan od napjeva što ih je pjevao pravi slavuj i micati repom koji je sav blistao od ragulja. Umjetna ptica bila je u kutiju kojoj je na poklopcu pisalo Slavuj, a unutra je stajalo ovo je najsavršeniji slavoj na svijetu, a dar je od japanskog cara. Ali taj dar nije bio baš po volji kineskom caru, nego ga je što više naljutilo. Vidio je car u, njegovom prijez, pre, u njemu prezir na živog slavuja i već je mislio da objavi rat japanskom caru. Ne treba da pomišljate na takvo što govori mu dvorski župan. Umjetni je slavuj načinjeno zlata i dragulja, pa je lijep i skupaca. Ali car nije bio zadovoljan i na kraju sazvao dvorsko vijeće koje je vječalo čitavih šest sati. Vijeće je zaključilo. Najbolje je poslati pismo Japanskom caru. I oni ga poslaju, a u pismu je stajalo. Car, naš gospodar, zahvaljujem vam divnom daru, ali želi da vam kaže da je živi slavu u Kini kudikamo vrijedniji od umjetnog slavuja iz Japana. Posljednje riječi bile su ispisane sitno i tanano, ali su se lako čitale kroz povećalo. Priredit ćemo takmičenje, izjavi car kineski, pošto je pismo poslano. Onda ćemo odlučiti koji je od ta dva slavuja pjeva umili nije. Uvečer kad je bilo takmičenje, dviju ptica slegli su se u prijestolnu dvoranu svi dvorani i dvoranke, a vani u vrtovima okupilo se nekoliko tisuća caravih vjernih podanika. Kad sve bijaše spremno, dvorski župan navije umjetnog slavuja. Tek što je ovaj počeo, pravi se slavoj priključi poju, ali na nesreću nikako da se slože, jer je pravi slavoj pjevao na svoju, a umjetna ptica onako kako su zahvaćali zubci na valjku pustite ih da pjevaju po redu, zapovjedi car. Prvi je pjevao umjetni slavuj, pjesma mu je bila tako lijepa da su sušalci pljeskali rukama i glasno povlađivali, a pogotovo kad je zlatni Slavoj priginjao svoju draguljima okičenu glavu i micao repom gore dole. A sada neka pjeva živi slavu, naredi car. Ali kad se dvorski župan okrenuo za njim, mali živi slavoj bijaše nestao. Dok su odučenjeni slušali umjetnu pticu, sluge zaboravile da paze na pravo. I tako i živi slavu je živi i odletio kroz otvoren prozor. Da kakav je to način, grdili su živog Slavuje. Uostalom, mala smeđa ptica ružno je prema blistavoj zlatnoj, a pjevio nije tako umilan. Da opet čujemo zlatnu pticu, mogli bismo je svu noć slušati. 33 puta otpjevaju umjetni slavo jednu te istu pjesmu, a ipak se nije umorio. I 33 puta rekoše slušatelji da je umjetna ptica kudikamo bolja. I Dvorski je kapelnik, a on je za glazbu bio najpozvaniji, izjavio da poj umjetne ptice je nešto najbolje što je ikad čuo. Samo mala sudopera koja je sada uznapredovala u službi u carskoj, u carskoj kuhinji mišljaše drugačije, ali nju nitko nije htio ni da čuje. Car odredi da odsad umjetni Slavoj stoji na silenom jastuku kraj njegova uzglavlja i da se prozove carskim pjevačem uspavanki. <gled> Pošto je tako izminula godina dana, mala smeđa ptica bijaše sasvim zaboravljena. Bogati i siromašni slali su darove zlačane ptici, a pjesnici pisali o njoj. Sve dok jedne noći ne dogodi strahota. <kled> Kao i obično, car ležao na svojoj velikoj postelji, zato, zatvorenih očiju, očekujući da čuje slatku pjesmu umjetnog slavuja. Ali umjesto poja, škljocnu nešto u ptici. Kvrc! Nešto odskoči i zazvrlja zvr. Svi se kotačići odvrtješe i pjev prestade. Car pozva dvorskog urara. Učinit ću što je moguće, reče Dvorski Ura. Ali upozoravam da slavuja valja jako štedjeti. Zupci su se izlizali, a novi se ne mogu umetnuti. Umjetnu pticu ne treba navijati više od jednom u godinu. Kada se pronjela vijest da carska zlatna ptica ne može pjevati svakog dana, ljudi su krštili ruke od žalosti. Dvorski župan preuzeo nase da ide od grada do grada i od sela do sela da tješi narod dugim govorima u kojima ih uvjeravaše da je sve u redu. Mala ptica može i dalje pjevati. Tako je potralo kakvih pet godina dok jednog dana kineski car pade u postalju teško bolestan. Tako se razbolio te narod poče vjerovati da će car umjeti, umrijeti, a mnogi dolazili na dvori i po cijelu noć stajali u vrtovima očekujući i sat u sat izvješća o tome kako je caro? Jadni car nije pokazivao znaka da mu je bolje. Kad i kad je ležao tako mirno, te oni oko njega mišljahu da je već mrtav. Ali car nije umro, premda je znao da je smrt blizu. U svojim snovima proživljavao je svoj prošli život. Sjećao se svih zlih dijela što ih je učinio, a tako i svih dobrih. Kad bi naišli ružni sni, jadni se car preznojavao i bilo mu je strašno i tada bi odjednom otvorio oči i tražio glazbu. Pjesmu mog zlatnog slavuja, šaptao je onima oko sebe, to želim iznad svega. Ali je zlatni slavuj već otpjevao svoju, svoje za tu godinu i nitko se nije usuđivao da ga nanovo navije. Kad je opet bio sam, jadni car zapadne u oče, uplašen od smrti, a bojeći se života. A onda Odjednom začuje kroz prozor slatki poj za kojim je toliko čeznuo. Bio je to pjev pravog, živog slavuja iz šume. Došao slavu da ga svojom pjesmom tješi. Pošto je smeđa ptica dovršila svoj poj, smrt koja je čekala cara, zaželje da slavu još pjeva i on nastavi. Pjevao je o ružama, o jorgovanu i o zlatnim šumama. Na to smrt zapadnu čežnju za svojim vrtom, za svojim tihim boravištem, pa se iščulja kroz prozor i nestade poput hladne bjeličaste magle i zaboravi cara, kojeg je htjela odnijeti sa sobom. Odmah se car oporavio, ustao iz postelje, prišao prozoru i poljubio glavu ljubkog slavuja. Ti si mi život spasio, reče car, kako da te nagradim? suze što sam ih vidio u tvojim očima kad sam ti prvi put pjevao, najveća su mi nagrada. Biću kraj tebe i pjevat ću ti svake večeri dok sasvim ne ozdraviš. Car se na to vrati u postelju, a Slavoj počne pripjevati. Pripjevati. Prije nego što je usnuo, car reče, ako uvijek ostaneš uz mene, sluge će sutra uzeti umjetnu pticu i razbiti u tisuću komadića. To ne mogu, jer ne bih bio sretan na dvorima. Makneš li me od moje šume, svisnuću ću od tuge, no kad god zaželim da dođem, doći ću i pjevaću ti. Moja pjesma pomoći će ti da vladaš svojim narodom, tako da svi budu sretni i zadovoljni. Moja pjesma pomoći će ti da budeš najmudriji car na svijetu, ali mi jedino jedno obeće. Obećat ću ti što god hoćeš, prihvati car. Kaži što želiš? Samo ovo, uzvrati Slavoj. Kad iz mojih pjesama naučiš kako se pravedno i s ljubavlju vladaš svojim golemim carstvom, nemoj nikad nikome reći da to saznaješ i Slavujeve pjesme. Car je sklopio oči, a Slavoj mu je pjevao dok car nije u sanu tonovo. Iznad carske spabaonice, dvorski župan, dvorani i dvoranke mišahu već da je car mrtav. Ali ujutro, na je veliko čudo, vidješe kako car uspravno stoji kred prozora, bodar, a kruna mu stoji čvrsto na glavi. I dok su zabezeknuti od iznenađenja gledali bez riječi, car im se okrenu, žmirnu očima i zaželje im dobro jutro.